I onda ćemo napraviti 3 duboka udaha sa izdahom. Pa drugi. I treći. Sad samo malo promatrajte svoj dah. Primijetite kojim dijelom tijela dišete. Da li plućima ili trbuhom. Nemojte ništa mijenjati, samo primijetite. Sad ćemo napraviti standardni krug opuštanja. Usmjerite svu svoju pažnju na stopala i samo ih opustite. Pa na listove i potkoljenice. Nadkoljenice i butine. Pa stražnicu. Malo se zahvalite što vas tako lijepo i čvrsto drži. Ovo je dobar trenutak da možda korigirate pozu za sjedenje ako nije sasvim sjela. Pa onda opustite trbušnu šupljinu i sve unutrašnje organe. Pa donji dio leđa. Prsi. Gornja leđa. I onda ramena. Već znate, probajte ih spustiti malo. Ako ide, ide. Ako ne, napravite najbolje što možete. Pa opustite grlo. Vilicu. Zube samo lagano priljubite jedne od druge. Pa opustite usne. Obraze. Opustite oči. Obratite pažnju ima li kakve nervoze u očima, da li trepere. Ako ima, opustite ih najbolje što možete. Možete samo malo dopustiti kapcima da čvršće sjednu na vjeđe. Onda opustite čelo. Tijeme, onda cijelu glavu zaokružite malim balonom svjesnosti i cijelu glavu opustite. Zatim cijeli gornji dio tijela od struka prema gore osvijestite kao jedinstvenu cjelinu, pa ga opustite i onda cijelo tijelo. Uživajte malo u promatranju zraka, kako bez ikakvog napora ulazi i izlazi. Zapravo vi ne dišete, nego tijelo diše vas. Dobrim ste rukama, ne morate se ničeg bojati. Samo malo uživajte u miru kojeg ste sami sebi priskrbili. I sad zamislite, stavite na projekcijsko platno svog uma neko biće koje vam je jako jednostavno voljeti. To može biti možda vaš partner, dijete, može biti neka životinja, može biti biljka. Neko biće prema kojem vam je vrlo jednostavno upaliti mali plamičak ljubavi. Evo ja ću nastaviti kao da je to neka mala maca, ali vi slobodno zamislite šta god hoćete.
I onda kažete toj maloj maci: o, draga, drago biće, želim ti da budeš sretna, želim ti da budeš vesela. Želim ti da budeš zdrava. Želim ti da imaš predivan život, pun radosti, uzbuđenja, veselja. Obratite pažnju na srce. Dopustite srcu da se malo zgrije, da se malo raširi. Ako možete, sa ljubavlju iz svog srca zaokružite i to biće. Želim ti da si slobodna. Želim ti puno ljubavi i radosti i veselja. Pošaljite tom biću iz svog srca bezuvjetnu ljubav na koji god način ste inspirirani. Zagrlite ga, možete onako fizički, a možete ga samo zagrliti sa balonom svoje ljubavi. I onda dopustite tom biću da sretno i veselo ode svojim putem, a vi dovucite na projekcijsko platno svog uma nekog ko vam je onako simpatičan, ko vam je onako ok, drag vam je, ne previše, ali ok. Živo ga zamislite. I onda mu poručite, mentalno ili naglas ili kako god želite: i tebi želim da si sretan, i tebi želim da si zdrav, i tebi želim da si dobro, i tebi želim ljubav, veselje, radost i sreću. I to biće možete mentalno zagrliti. Možete ga samo, možete mu slat bezuvjetnu ljubav, možete ga zagrliti sa balonom svoje ljubavi. Možete ga prat sa valovima ljubavi koji izlaze iz vašeg srca, šta god da ste inspirirani. Dopustite da se onaj plamičak topline i ljubavi u vašem srcu još malo rasplamsa. Probajte još malo pojačati te valove ljubavi koje šaljete. To biće ne mora toga biti ni svjesno. Možda je 20 metara od vas. Radi nešto svoje, ne obraća pažnju, to je skroz u redu, to nema nikakve veze s njim. To ima samo veze s vama. Prihvaćate to biće apsolutno, upravo tako kako jest. I iz samog tog prihvaćanja rađa se veselje, rađa se ljubav. Ali vi možete onda još malo to pojačati u svom srcu i poslati još jače. I onda pustite to biće da ode. A vi zamislite nekog ko vam je tako, možda mrvicu antipatičan. To može biti možda neki kolega s posla, možda susjed, možda neki član šire obitelji. I vizualizirajte ga negdje ispred sebe u kojem god prirodnom ambijentu želite. On može i ne mora biti svjestan da vaše prisutnosti uopće. I onda i njemu kažite, i tebi, možete ubaciti ime,
Želim sve najbolje, svu ljubav, svu sreću, svo veselje svijeta. Želim ti da budeš zdrav i dobro. Nema veze šta. Ponekad nismo na istoj valnoj dužini. Ja te prihvaćam upravo tako kakvog jesi. I onda ga ili zaokružite balonom bezuvjetne ljubavi. Ili mu pošaljite valove ljubavi. I kad osjetite da je to gotovo, pustite ga da ode. I onda na platno svog uma dovedite nekog ko vam je baš antipatičan. Ali ono, neprijatelj broj jedan u vašem životu. Ako se pojavi otpor, da ga ne želite uopće imati u svom, samo ga prihvatite. Samo ga prihvatite i recite mu, ili joj, i tebi, bez ikakve ironije, i tebi želim svu ljubav, svu sreću, svo veselje i zdravlje. Bezuvjetno te prihvaćam. Nema veze što se često ne slažemo. Hvala ti na svim porukama, na sinhronicitetima, na lekcijama, što si svojim primjerom mi pokazao što ja jesam, što ja bih, što ja ne bih, kakve su moje preferencije. Pomogao si mi u velikoj mjeri da osvijestim svoje vlastito biće. Hvala ti na tome. Možete ga zaokružiti balonom svoje ljubavi. Možete mu slati valove ljubavi. Ta osoba toga ne mora biti ni svjesna. Ona možda radi neki svoj posao. To nema nikakve veze s njom. Vi je apsolutno prihvaćate. I čim je prihvaćate, pojavljuje se i bezuvjetna ljubav. Osjetite je, osjetite taj plamen u svom srcu i poklonite ga. Poklonite ga i toj osobi. Um će se možda protiviti, reći nije zaslužila, ali to nema nikakve veze sa umom. Vi jednostavno prihvaćate tu kreaciju, taj izričaj božanskog, taj oblik Božje volje, taj aspekt svemira, kako god to želite definirati. Zahvalite mu se što je ušao u vaš život. Zahvalite mu se. Poželite mu sve najbolje. I sreću, i ljubav, i veselje. I recite mu da zaslužuje. Da je vrijedan, takav kakav je. I onda ga lagano pustite da ode. I onda na platno svog uma stavite sebe. I sad je vaše srce već gori od ljubavi i svu tu ljubav pošalji samom sebi. I reci samom sebi hvala ti. Želim ti sve najbolje. Želim ti svu ljubav, svu veselje, svu sreću, uzbuđenje, strast, mir. I nema veze što me ponekad mučiš sa mislima, nema veze što mi ponekad ne daš spavat, ja te volim i grlim i prihvaćam takav kakav jesi. Zato što zaslužuješ, samom činjenicom što si ovdje je dokaz da zaslužuješ biti ovdje
jer kreacija ne radi greške. Da ne zaslužuješ, ne bi bio tu. I želim ti sreću i ljubav i veselje. I dopustite da iz vas izađe ta toplina. Proširite je na, ja napravite jedan balon topline, ljubavi, radosti, veselja, 2 metra oko sebe. Zaokružite sve ljude, sva bića, sve i namještaj, i televizor, i kompjuter, i mobitel, sve zaokružite balonom svoje ljubavi. I onda proširite taj balon na cijelu zgradu. Pošaljite tu toplinu i ljubav svim susjedima i njihovim kućnim ljubimcima i biljkama i onom psu na gornjem katu koji vas probudi u 4 sata ujutro kad trči po stanu i lovi lopticu. I on zaslužuje. I pošaljite i njemu i ljubav i radost i veselje i sreću. I neka bude dobro i neka bude sretan. I onda proširite taj balon sa svoje zgrade na cijeli kvart. Neka svi, i biljke, i životinje, i ljudi, dobre volje i loše volje, i mladi, i stari, i muški, i ženski, svi neka budu sretni, radosni, dobro, zdravi. I sad primijetite da kako širite taj balon, da onaj izvor topline u vašem srcu ne jenjava, dapače, pojačava se. Provjerite, nemojte mi vjerovati. Malo ga smanjite ga natrag na zgradu, pa pogledajte koliko žari, pa onda vratite na cijelu ulicu. I jednom kad ste se uvjerili da to stvarno radi, zašto stati ovdje? Proširite ga na cijeli grad. Zaokružite cijeli svoj grad. Sa balonom bezuvjetne ljubavi, neka svi u tom gradu budu sretni, veseli, imaju puno ljubavi i zdravlja, neka svi budu dobro. I onda u tempu koji vam je god najprirodniji, zaokružite cijelu planetu. Pošaljite svima bezuvjetnu ljubav, poželite svima da su dobro, da su sretni, da su veseli, zdravi. I ako ste dovoljno hrabri, pošaljite to u svemir. Neka cijela kreacija, neka cijeli svemir, sva bića, najčudnija, neka od njih su nezamislivo čudna, ali i oni zaslužuju i sreću, i ljubav, i veselje, i radost, i zdravlje. I onda polako u tempu koji vam je prirodan, taj balon s kojim ste zaokružili cijeli svemir, počnite smanjivati. Prvo na našu galaksiju, pa na naš solarni sustav, pa na našu planetu, pa na vaš grad, pa na vaš kvart, pa vašu zgradu, pa vaš stan, pa vašu sobu. I onda ga uzmite cijelog u svoje srce. Stavite obje ruke na srce. Napravite jedan duboki udah, izdah. I onda još jedan. I sa trećim ćemo to zadržati. Znači, duboki udah. Drži. Drži. I pusti van. I onda u svom tempu lagano otvorite oči.
Pustite pipke u svijet, osvijestite malo gdje ste, što ste. Malo protrljajte dlanove. Stavite ih na oči. I sklonite. Namaste.